Vidim, dosta se rasprava na mrežama vodi oko natječaja koje su Grad Zagreb i Split raspisali za popunjavanje članova školskih odbora. Obzirom da sam i sam bio 4 godine član školskog odbora, ali kao predstavnik roditelja, mogu neke svoje svoja razmišljanja ispričati obzirom na stanje kako je bilo u toj ustanovi i koje je vjerojatno slično i u mnogim drugim ustanovama. Naime, školske odbore prema zakonu o osnovnom i srednjoškolskom odgoju i obrazovanju sačinjava 7 osoba. 2 osobe su iz stručnog dijela škole, to su nastavnici. Jedan je zaposlenik škole, to može biti znači od domara, čistačica, računovotkinja i tog administrativnog dijela. To su 3, znači 3 koji dolaze iz škole. Jedan je imenovan ispred vijeća roditelja i 3 imenuje osnivač. Osnivači su uglavnom županije ili gradovi. I tih 7 je, znači, podijeljeno otprilike 3-3 uz predstavnika roditelja koji bi trebao biti jezičac na vagi. Školski odbor ima dosta važnu ulogu jer donosi kurikulume, znači nastavne planove, prihvaća financijska izvješća, znači brine se o poslovanju škole, odabire ravnatelja i njegova uloga kao nadzora rada škole bi trebala biti vrlo značajna. Međutim, prema mom iskustvu, školski odbori su uglavnom produžena ruka ravnatelja. To jest, ono što ravnatelj odluči, to onda školski odbori i donesu, a ravnatelji su i tako uglavnom birani prema volji osnivača. Naime, osnivač putem raznih lobiranja može izlobirati tko će biti ravnatelj, tako da pored onih 3 koji moraju glasati kako se gradonačelniku svidi, može još izlobirati jednoga i onda je 4-3 i bira se onda ravnatelj. I onda ravnatelj provodi politiku u skladu sa interesima lokalne samouprave i školski odbor je tu samo da potvrđuje. Najveći su cirkusi, naravno, prilikom zapošljavanja, jer se uvijek onda probavaju zaposliti podobni kadrovi, a školski odbor ih mora amenovati. Međutim, u situaciji u kojoj sam ja bio, obzirom da sam bio nezadovoljan s onim kako je ta škola radila, a radilo se o Centru za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju, koji je još posebno osjetljiv zato što radi sa djecom s teškoćama u razvoju, događao se cijeli niz raznih događanja koje je prvu kulminaciju imao 2011. godine, kada je gradska revizija utvrdila cijeli niz lošeg rada, pa mogli bi reći i nezakonitosti, koji je prema tadašnjoj izjavi na školskom odboru gradske revizorice ozbiljno ugrožavao funkcioniranje škole. Zanimljivo je da je tada u školskom odboru sjedila i zamjenica gradonačelnika tadašnjeg,
nakon par mjeseci i obnašateljica dužnosti gradonačelnika kao zamjenica predsjednice školskog odbora. Ona je tu bila suprotno zakonu o sprječavanju sukoba interesa, to jest ona je bila u sukobu interesa. Znači, ne samo da je grad utjecao, nego izravno postavio osobu iz izvršne vlasti grada da nadzire rad Podravskog sunca. 2012. su bili izbori za novog ravnatelja, gdje sam ja aktivno pokušao tu ravnateljicu smijeniti, što se meni posve obilo o glavi. I na prvom izboru, negdje u proljeće 2012. kada je ta gradska revizorica pročitala to na školskom odboru, dotadašnja ravnateljica izabrana je sa 4-3. Dakle, bio je moj glas i bila su još dva glasa od osnivača koji je tada rukovođen tadašnjim još gradonačelnikom htio smijeniti tu ravnateljicu. I tako, međutim, jedan od predstavnika osnivača je ipak glasao za tu ravnateljicu uz tri zaposlenika škole i tako ona dobila 4-3. Međutim, ministarstvo je poništilo tu odluku i išlo se na novi natječaj. Međutim, u međuvremenu je gradonačelnik otišao za direktora Podravke, ta zamjenica gradonačelnika postala je obnašateljica dužnosti i na drugom ponovljenom natječaju do tadašnja ravnateljica je glatko pobijedila sa 6-1. Onda dalje slijedi recimo prikrivanje financija škole, gdje sam ja otkrio da je škola poslovala u minusu i to nekakih 100-njak i nešto više tisuća kuna. I onda mi nisu ni htjeli dati financijska izvješća koja bi morala biti javna, obzirom da se radi o proračunskom korisniku. I sve kulminiralo u rujnu 2012. godine, kada su krivotvorili jednu sjednicu školskog odbora koja se trebala održati online i na kojoj je jedna jedina točka pored donošenja zapisnika, prihvaćanja zapisnika prethodne, trebalo biti usvajanje kurikuluma, ne? Što sam se ja složio, međutim oni su krivotvorili zapisnik i dodali su još jednu točku dnevnog reda u kojoj je bilo zapošljavanje. I zapošljavanje koga? To je zanimljivo, zapošljavanje jednog člana školskog odbora ispred osnivača u Centru za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju. Na to sam ja žustro reagirao i na sjednici nisam to htio prihvatiti. Sjednici sljedećeg školskog odbora nisam htio prihvatiti krivotvorenje službene isprave zapisnika i odluka koje mi nismo uopće donijeli, nego su naštimane. I onda sam, to je znači bilo 27. rujna 2012. podnio neopozivu ostavku. Nakon toga su se dogodile prijave prema DORH-u, ne znam od koga. I uglavnom, do 2015. godine je grad pokušavao sve to zataškati. Međutim, nakon što je državna revizorica iz Ministarstva financija napravila financijski nadzor proračunskog korisnika i utvrdila na 32 stranice cijeli niz prekršaja zakona i drugih pravnih akata u poslovanju škole. I nakon što je državno odvjetništvo diglo optužnicu, ravnateljica, u stvari nakon
tog financijskog nadzora, ravnateljica je podnijela ostavku, a naravno nakon što je državno odvjetništvo podiglo optužnicu, ravnateljica i računovodkinja su suspendirane i sad traje suđenje sa još ne znam kakvim ishodom. U tom financijskom nadzoru utvrđen je svega i svačega. No, vratimo se na bit. Iz ove priče smo vidjeli kako je, osim mene, šestoro drugih podržavalo ravnatelja, slijepoga podržavalo i amenovalo sve odluke, pa čak i krivotvorene zapisnike sjednica školskog odbora. Zanimljivo je da sam ja pozvao inspekciju iz Ministarstva obrazovanja da utvrdi oko toga. Međutim, ta inspektorica nije utvrdila ništa nezakonito. Znači, postoji bjelodani dokaz da su se krivotvorili zapisnici. To je da nije ta točka dnevnog reda postojala i da je naknadno dodana i da nisam znao ja, a vjerojatno ni neki drugi. I revizorici iz Ministarstva obrazovanja, inspektorici, nije ništa smetalo. Tek toliko o funkcioniranju pravne države. I eto, iz ovog priloga vidimo kako sve to funkcionira i hoće li javni natječaj za članove školskih odbora išta promijeniti, ne znam. Ali znam da bi u školskim odborima trebale biti neovisne osobe koje bi trebale kontrolirati rad škola, prije svega iz pravne i iz financijske struke. Znači, iz pravne struke bi morali kontrolirati da li je sve u skladu sa zakonima, a iz financijske struke bi trebali kontrolirati financijska izvješća škole, prihode i rashode. Postoje neke škole koje imaju sportske dvorane i koje se koriste, pite Boga, po kojim osnovama i na koji način se to naplaćuje. I to je velika stvar. Iz mojeg primjera ono što sam ja bio uočio, to je recimo da je računovodkinja imala određenu trgovinu gdje se vjerojatno pored hrane za školsku kuhinju koja je bila najskuplja u Koprivnici, vjerojatno i opskrbljivala za svoje potrebe na račun škole. A isto tako su recimo računi za gorivo, za benzin bili enormni, a to se pravdalo kao da je kosilica školska toliko puno trošila. No, evo. U svakom slučaju, u školama sigurno i u mnogim drugim školama je situacija slična kao u ovom primjeru. I kad bi se tu stalo korupciji na kraj, mnogo novaca od decentraliziranih sredstava bi bilo na raspolaganju za unapređenje rad škola i za kvalitetniji rad. Evo, toliko od mene.